Restauracija Kioska u P4, Varažinski community radio, radionica filmske kritike, PGV, ljubitelji prirode, prevencija negativnog utjecaja socijalnih mreža na sliku tijela i pokreni se i potpuni život. Nazivi su projekata koje su osmislili mladi za mlade mladi su pokazali da im ovakve stvari jesu bitne da žele sudjelovati što svojim idejama što svojim glasanjem i nadam se da ćemo iduće godine imati još više prijava da će biti jednake kvalitete da će ove mladi inspirirati da dođu s nekim novim još prijedlozima a i da će veća biti izlaznost na, na glasanje jer inače znamo da je izlaznost mladih općenito na od lokalne do europske razine dosta niska kroz ove um, načine modele nadamo se da će vidjeti da njihov glas stvarno je bitan i novim konkretnim primjerima koji će sami uh, imati priliku i, i koristiti kroz godinu ili kroz određene ljetne škole ili radio, boravak u p i sl. Participacija mladih prvi je put zaživjela u Varaždinu na ovaj način. Šest izabranih projekata financirat će se novcem iz participativnog proračuna grada Varaždina i ovo ovaj je po prvi puta evo da je e, gradska uprava izdvojila sto tisuća kuna proračunskih sredstava za tako nešto naravno taj projekt će se nastaviti i sljedeće godine ako treba daćemo nešto više novaca ukoliko će to biti potrebno i mene posebno veseli evo da je na inicijativu odbora za mlade i predsjednika odbora za mlade lovre lukavečkog nešto ovako zaživjelo u gradu varaždinu i s obzirom da, se, da je u izradi plor, program za mlade mi ovim putem pokazujemo našu sustavnu brigu za mlade koje do sad nije bilo. Među šest projekata koji su dobili najviše glasova mladih je i obnova crvenog kioska u Centru za mlade P4, čega će se prihvatiti članovi udruge VUK. To je kiosk koji je zapravo prva stvar koju vidimo kad uđemo u dvorište P4 i služi kao infopult, DJ pult i tako dalje i evo iznimno nam je drago što su mladi prepoznali e, potencijal i glasali za naš projekt svi su nekako zavoljeli taj kiosk e, jako nam je drago da ga možemo sad restaurirati e, da bude u novom ruhu učenici prve gimnazije osmislili su projekt pgv prijatelji prirode kojemu je cilj u većoj mjeri povezati mlade s prirodom S ovim e, glasanjem smo mogli vidjeti da e, želje definitivno ima i svi, e, svi do sada govore da su Mladi povezani s internetom da su e, svaki dan, cijeli dan na mobitelu, kompjuteru. Ali evo, naš projekt sad pokazuje drugačije. Evo, na primjer, par mojih prijatelja je pitalo kakav će biti plan, gdje ćemo ići, e, hoćemo li planinariti, hoćemo li iti šetnjem, šetnjem po dravi i takve stvari. I projekt Graditeljske prirodoslovne i rudarske škole pokreni se i u potpuni život ima sličan cilj. Da se mladi što više pomaknu kao iz, iz svojih domova, krenu više u prirodu, istraživati bitne i životske se svijetove, da se maknu od te tehnologije mobitela, kompjutera i sa društvenih mreža. Grad Varaždin, prvi od većih gradova u Hrvatskoj, pokrenuo ovakav način financiranja projekata za mlade, želeći da mladi budu bitan čimbenik u razvoju grada.